Policijska uprava Brodsko-posavska jučer je pred novinar izašla s podacima o stanju sigurnosti u prvih 6 mjeseci ove godine. Policijska uprava stanje sigurnosti na području policijske uprave cijeni zadovoljavajućim, a policijski službenici kriminalističke, temeljne, granične, prometne i interventne policije poduzimaju sve mjere na otkrivanju počinitelja kaznenih djela po nepoznatom počinitelju, na zadiranju u tamnu zonu kriminaliteta, a isto tako i na prevenciju kaznenih djela i prekršaja koristeći sve raspoložive ljudske i tehničke resurse koji su nam na raspolaganju. Promatrajući spomenuto razdoblje, u policiji su zadovoljni iako se i dalje bilježi rast kaznenih djela, krađa i teških krađa. Najbrojnija su kaznena djela protiv imovine, a to su teške krađe kojih je zabilježeno ukupno 268 ili 13% više nego u 6 mjeseci 2013. godine. Ukupna razriješenost teških krađa iznosi 30,2%. U ukupnom broju kaznenih djela protiv imovine ističu se i krađe, odnosno 190 kaznenih djela ili 13,2% manje u odnosu na prvo polugodište 2013. godine. Također se dogodilo 8 kaznenih djela razbojništva, 4 kaznena djela manje nego u prvom polugodištu 2013. a ukupna razriješenost kaznenih djela razbojništva iznosi 37,5%. Građani su dobronamjerni i polaze od onoga ja ne bi nikome ništa ukrao, pa vjerojatno niti meni neće nitko nešto ukrasti. No međutim, uvijek je tu onaj manji broj onih koji su željni brze i lake zarade na ovakav način i jednostavno vrebaju. Ističu kako se na neke od njih može i preventivno djelovati, i to na način da se pripazi na stvari ostavljene u kafićima na stolu, da se ne ostavljaju upaljeni automobili kao ni vrijednosti u njima bez nadzora. Zabrinjava sve veći broj teških krađa u kojima se nerijetko prijeti oružjem, provaljuje obiteljske kuće i nasilno otima tuđa imovina. U zadnjih tjedan dana, odnosno u četvrtak, smo evidentirali jednu krađu novčanika iz košare unutar trgovine u Slavonskom Brodu u Vinogradskoj. Potom smo u subotu zaprimili prijave o 2 krađe iz otključanih osobnih automobila. Ono što zabrinjava svakako je broj prometnih nesreća, pa iako je broj smrtno stradalih manje nego lani, policija nije zadovoljna samom činjenicom da je alkoholiziranih vozača svakim danom sve više. U području policijske uprave također su se dogodile 472 prometne nesreće, što je za 6 nesreća ili 1,3% manje nego u prvom polugodištu 2013. Zabilježena je jedna nesreća s poginulom osobom, 183 sa ozlijeđenim osobama i 288 s materijalnom štetom. Prva nesreća s poginulim osobama je manji za 4 nesreće ili 80%, s materijalnom štetom za 21 nesreću, dok se bilježi porast broja nesreća sa ozlijeđenim osobama za 11%. Prometne nesreće pod utjecajem alkohola. 76 u prvih 6 mjeseci ove godine, za 11,8% više u odnosu na prošlu godinu. Dakle, uistinu je velika zastupljenost vozača koji su pod utjecajem alkohola. Ovaj vikend smo sankcionirali, evo primjerice, mopedistu kod kojeg je utvrđena koncentracija alkohola u iznosu od 1,98 promila, vozača osobnog automobila sa 2,5 promila, vozačicu bicikla sa 1,47 promila. Evo, oni su svi zadržani na otrežnjenju i naravno protiv njih su podnesene prekršajne prijave. Policija će i nadalje raditi na prevenciji i otkrivanju počinitelja svih kaznenih djela, kako bi građani i njihova imovina bili još sigurniji.